Crtice iz života Vlaha Bukovca te glazba kojom je on bio okružen u doba stvaranja svojih dijela odzvanjala su njegovom rodnom kućom na 157. obljetnicu rođenja tog slavnog slikara. Mislim da pariški milije iz fin de sjekla, da dođe u jednu malu ulicu Bukovčevu 5, u rodnu kuću našeg najvećeg velikana Dubrovnik, Cavtat, moramo biti preponosni što uopće imamo takvog velikana, takvog genijalca, ne samo slikara, nada se velikog čovjeka. Kako bi se više saznalo o nekim do sada manje poznatim detaljima njegova života, ovaj rođendan bio je prava prilika za predavanje u godinama koje je on proveo u Pragu, gdje je živio od 1903. do svoje smrti 1922. godine. Tema glavna će biti njegov položaj u kontekstu češke povijesti umjetnosti, što mislim da ovdje nije mnogo poznato široj javnosti, tako da mislim da će biti interesantno da se čuje kako je Bukovac bio viđen i kako je viđen momentalno u Češkoj i u njenoj povijesti umjetnosti. A kako bi posjetiteljima dočarali dobu u kojem je on stvarao, organizatori su priredili i mali koncert uz pomoć umjetnika iz Španjolske. Kad smo vidjeli gdje ćemo nastupiti, napravili smo ovaj program. On je posebno sastavljen za ovu večer i zato je na njemu toliko dijela iz impresionizma. Jer iako je to razdoblje važan dio njihova repertoara, do ove prigode s Bukovčanim stvaranjem nisu se susreli, pa je stoga sinoćni koncert bio izvanredna prilika za upoznavanje s njegovim opusom. Bukovac nije posebno poznat u Španjolskoj, pa je za nas on izvanredno otkriće i mislim da je zaista bio veliki slikar. Njegov utjecaj bio je prisutan u našoj izvedbi ovdje. I hrvatska publika bila je sjajna. I inače su takvi, ali večeras je bilo posebno. U toj posebnoj atmosferi tako je obilježen rođendan jedinstvene osobe, jednog od naših najpoznatijih umjetnika čija djela i danas inspiriraju ljude diljem svijeta.